nisam član odbora, sudjelovao sam na ovoj važnoj sjednici. Rekao bih sljedeće, o pitanju ilegalnih migracija treba uvijek trezveno i hladne glave govoriti. Dakle, nije dobro da pojedine izjave se mogu krivo tumačiti, to nije za stanje u Hrvatskoj dobro, ali ću reći da imamo problem kao i druge evropske zemlje sa ilegalnim migrantima. Nije to tajna, nije ništa novo. Ja se zalažem da se bolje definiraju ovlasti granične policije. Često čujem od njih da su im ruke vezane, da ne znaju u datim okolnostima kako smiju reagirati. Prema tome, vojska na granici je zadnja solucija po meni. Međutim, Domovinski pokret će inzistirati dalje da treba pooštriti nadzor na granici. Građani to očekuju, sa pravom su zabrinuti, ali kad gledam medijske priloge, nedavno je bio jedan prilog iz kampa pored Bihaća, slušao sam što migranti sami govore, koji su tamo, zašto dolaze, zašto žele ući u šengenski prostor. Jedan je spomenuo uvjete siromaštva i slično, onda je spomenuo, naveo je slobodu govora. Dakle, da mu je ta sloboda ugrožena iz zemlje koje dolazi. To mi upućuje da oni su instruirani, da dobivaju natuknice što treba govoriti medijima, jer sumnjam da je glavni problem u nekim zemljama sloboda govora. Tako da trebamo biti svjesni da neki i neke evropske udruge, pogotovo iz Njemačke, organiziraju selidbe velikog broja ljudi. To čujemo iz Italije i iz drugih zemalja. Prema tome, situacija je prilično ozbiljna.